Pa već smo navikli na to, dakle, da vladajući zapravo bježe od istine, bježe od činjenica, sakrivaju se od naroda, ali odjeci ove rasprave će doći do hrvatskih građana i vidjet će se tko štiti ovu tajkunsku Hrvatsku nastalu u sumnjivoj privatizaciji gdje su sinovi komunističkih moćnika se dokopali važnih tvrtki koje imaju sada javne ovlasti i monopol, što ne bi smio biti slučaj, i ostvaruju enormnu dobit od 2 milijuna eura koje onda ne prijavljuju u svojoj imovinskoj kartici. Mož će se snažno suprotstaviti i tim tajkunima proizašlim iz komunističkog režima, ali i ovim novokomponiranim tajkunima poput Pave Vujnovca, koji su zapravo postali gospodari Hrvatske. Kroz ovu raspravu ćemo otvoriti pitanje odgovornosti Gordana Grlića Radmana, ali zapravo progovoriti o dvije Hrvatske. Jako smo sretni što je premijer Plenković otvorio tu priču o dvije Hrvatske. I mi vidimo dvije Hrvatske, ovu njegovu koja štiti tajkune, klijentelističku Hrvatsku u kojoj samo neki mogu uspjeti ako imaju podršku i blagoslov državnih vlasti, i ovu drugu Hrvatsku koja želi pošteno živjeti od svog rada, dakle naše poljoprivrednike, naše obrtnike, naše male poduzetnike koja država na svaki mogući način iscrpljuje i koji nemaju jednake uvjete kao ovi tajkuni koji zapravo se bogate na račun svih u nas. Tako da nam je izuzetno nam je zadovoljstvo da možemo otvoriti jednu takvu raspravu. Uvjereni smo, bez obzira na termin, da će odjeci ove rasprave doći do hrvatskih građana.